Ali, gospodin Stanić, od svakoga postoji tu veza, postalo se pitanje kako dođe do Karamarka i njegove odgovornosti u ovom svemu. Gospodin Velić je rekao da je državno odvjetništvo, pa s tim i policija, pretrpani tim nekakvim predmetima koji su sada od presudne važnosti. Zapravo, oni su pretrpani predmetima koji se bave međustranačkim i unutarstranačkim obračunima, a ne stvarnim kriminalom. Mi kao obični građani nismo ti koji, oni nama daju do znanja, koji trebamo nešto prijavljivati. Ko smo mi da prijavljuju da ovo nešto prijavljivali? Znači, ukoliko netko od nas podnese prijavu, onda se događa sljedeće. Ista ta policija, odnosno jedna široka mreža ljudi koje ova država plaća, kroz razna vezana društva koja su vezana također za Karamarka, jer jednom špijun, uvijek špijun. Znači, ova društva koja smo mi spominjali da su vezana za Karamarka, oni se između ostalog neka bave i prikupljanjem obavještenih podataka ilegalno i te informacije koriste očito za ucjene jer dobivaju nekakve poslove. Sigurno ih koriste za ucjene jer kao što vidimo ove istrage kad neko nestane ili kad je neko ubijen, tu uglavnom nema nikakvih rezultata. Tako je. Dalje, rekli smo ovdje, spomenuli smo grad Obrovac. Puno je gradova koje su došle pod nekakvu pasku i javnosti i koje treba obrađivati policija, ali su opet kroz nekakve ugovore sa tim nekim vezanim društvima koje su zanimljive, koje su ovdje spominjani, stoje istrage i na tim gradovima. Znači, nije Obrovac jedini grad u kojem se događaju veliki kriminali, u većini gradova nažalost se događaju kriminali gdje čak nije ni bitno kojoj stranci pripada netko koji je trenutno na vlasti, nego je bitno jedino da li ima znači takve nekakve poslove unosne koje daje takvima. Ja bih se malo vratio na ovu priču o prezauzetosti policije, ono što sam iskusio pa mogu govoriti na svojoj vlastitoj koži. Nakon svih onih prijava korupcije, afere u Hrvatskim autocestama, odjednom sam ja počeo dobivati nekakve prijave koje su dosta sve odbačene kao neosnovane. Pa onda me obrađuje USKOK po jednom predmetu mjesec dana, pa po drugom, pa po trećem, pa ne znam, dolaze nekakvi tamo inspektori policijski i odmah dođete na red. To se ne čeka, to nema nikakvih problema, to je znači preko svih redova, a ja sam uvjeren da upravo te prijave dolaze iz redova tih ljudi koji su izravno u korupciji i povezani sa policijom i povezani sa tim društvima o kojem mi danas govorimo. I normalno da ne može policija ni državno odvjetništvo imati vremena za obrađivati pravi kriminal kad se bavi pokušaj imputiranja nama koji govorimo o tom pravom kriminalu, nečeg u čemu apsolutno nismo uopće sudjelovali. Hvala. Gospodin Beus Richembergh. Pa ako dozvolite samo dvije, tri riječi više da bude stvar jasnija. Ja nisam govorio o tome da je policija prekapacitirana i zauzeta ovim poslom, čak što više. Ja mislim da tamo postoji mnogo ljudi koji podapinju noge u svim ovim relevantnim slučajevima i da će buduća vlada morati se itekako pozabaviti kadrovskom strukturom u svih 20 policijskih uprava, jer to je ključ mnogih situacija. Ali kad sam rekao kolokvijalno da se Dražen Bajić ne boji Karamarka ni Jadranke Kosor, mislio sam zapravo na to da se u ovoj fazi zapravo državno odvjetništvo i USKOK više ne obaziru na političke poruke iz vlade, nego rade posao koliko toliko samostalno oslanjajući se na autoritet potpore koje imaju predsjednika Republike. A ja ću samo podsjetiti, posljednjih godinu dana imate čitav niz slučajeva iz kojih se vidi da na relaciji državno odvjetništvo Ministarstvo unutarnjih poslova postoji čitav niz sukoba. Oni su u nekim stvarima u otvorenome sukobu. Od slučaja u Rijeci do slučaja najnovijeg u Hrvatskom saboru u raspravi oko izmjena dopuna zakona o USKOK-u, gdje je zapravo MUP preko vlade pokušao dobiti situaciju da u slučajevima kad kaznene prijave podnose takozvane treće osobe koje nisu oštećene, a to je i MUP, u slučajevima kad on podnosi kaznenu prijavu, da se onda mora izvesti sistem takozvanih tri stupnja kad vam državni odvjetnik, odnosno ravnatelj USKOK-a ili njegov zamjenik odbace prijavu, onda da se imaju pravo žaliti. Njihova ideja bila da u slučaju kada u svim tim stupnjevima državno odvjetništvo, odnosno USKOK, odbace prijavu, dakle ne nađu osnovane elemente za osnovanost optužbe, da onda MUP može ići direktno na sud. To je bio nevjerojatan pritisak na samostalnost državnog odvjetništva i USKOK-a i to nije prošlo. I na tom se slučaju vidjelo zapravo koliko je MUP htio kontrolirati procese kako bi zapravo stvorio jednu situaciju u kojoj se politika može petljati i definirati kad, šta, s kim i koga. U ovom konkretnom slučaju tu je Dražen Bajić odnio pobjedu, a Karamarko je izgubio. U tom smislu kažem da se on ovoga časa i u ovoj fazi više ne obazire na političke poruke vlade i MUP-a, nego radi koliko je toliko
koliko toliko možemo reći ipak koncentrirano na ove najveće zvjerke, a ja ću podsjetiti samo, one su psihološki iznimno važne. Vi možda jeste, gospodine Staniću, u pravu kad kažete dok pravda dođe do nas, što će se dogoditi, ali suđenje glavnim akterima ovih velikih korupcionaških afera, od bivšeg premijera, bivšeg potpredsjednika vlade pa nadalje, iznimno je važna politička poruka koja će mnogim potencijalnim lopovima ipak ih natjerati da dobro promisle prije nego što stave ruku u državni džep. Ok, hvala. Sad ćemo na našu zadnju priču. Dakle, govorit ćemo o onome o čemu je malo prije govorio gospodin Podumljak, dakle o izvjesnom nasilju i teroru policije Tomislava Karamarka nad građanima Obrovca. Čast, obraz i poštenje, to je naslov treće priče. U njoj govori samo jedan svjedok koji je imao hrabrosti progovoriti o maltretiranju svih onih koji su se usprotivili poslovnim planovima oko zemljišta u Obrovcu, zbog čije atraktivnosti prste navodno upetljao ministar Tomislav Karamarko. Naš svjedok nije podlegao pritiscima policije i lokalnih vlasti. Zato je njegovo svjedočenje iznimno dragocjeno. Pogledajmo. Marijan Joso Karamarko cijeli život proveo je u Kruševu baveći se ovčarstvom. Ovo državno zemljište u blizini ušća rijeke Zrmanje uz more njegova obitelj već desetljećima koristi za ispašu. S ministrom Tomislavom Karamarkom povezuje ga prezime i mjesto rođenja. I to je sve. Marijan Joso Karamarko pošten je i jednostavan čovjek. Jedini je imao hrabrosti pred kamerom ispričati priču koja muči sve Kruševljane. Čujte, ja imam 60 godina. Od tog dana, kao dijeta sam sa roditeljima, nastavlja pašarenje, a prije toga otkad je naroda i ovog zaselka tu se pašarilo. Svaka kuća imala 50-ak stanovništava je bilo ovdje, domaćinstava. Svaka kuća imala od 50 do 200 komada grla ovce i koze do Domovinskog rata. Poslije toga, eto, igrom okolnosti je to posmećano, niko nije zamčao osim mene, ja sam nastavio tu tradiciju. I do dan danas, niko nije ovo ni branije tu državnu imovinu, niti je ko svoje, ta bilo kada da je to privatna imovina. Osim, evo, do zadnje dvije godine, što su ova trojica uzurpatora pokušavali prisvojiti. Marijan Karamarko govori onome o čemu zbog straha selo šuti. Stoljećima su stočari koristili ovo državno zemljište. Pašarinu u iznosu od 10 kuna po grlu plaćali su Hrvatskim šumama. Nakon Domovinskog rata obitelj Marijana Karamarka jedina je nastavila tradiciju. Sve do prije dvije godine, kada su trojica uzurpatora nezakonito pokušali prisvojiti ovo zemljište i uknjižiti ga kao privatno vlasništvo. Ante Šime Karamarko, njegov brat Ivica te njihov bratić Željko Karamarko naveli su u ostavinskoj raspravi nakon smrti oca kako je to njihova zemlja, iako niti njihov otac, niti itko od predaka nije imao nikakva vlasnička prava nad navedenim nekretninama. Ovo je državno zemljište. Zašto mislite, koji je interes da trojica bratića imenom Karamarko, a ovdje su svi skoro Karamarke, da uzurpiraju ovu površinu? A gledajte, sad je to teško pretpostaviti, ali možda i nije teško. Stoke nemaju, obrađivali njih su nikada. Ni sada nijednu svoju dio imovine ne obrađuju. Po mojoj pretpostavci se to smatram da se to odredilo privatizirati i najvjerojatnije prodati nekome ili strancu, nekom ovoj područje od jakog, recimo, lipog položaja rijeka Zrmanja, ušće Zrmanje, more, netaknuta priroda. Najvjerojatnije to po meni to da bi oni pokušali to prodati ili... Bratići Karamarko pokušali su nakon ostavinske rasprave zemljište popularno zvano Zidine upisati kao izvanknjižnu imovinu, te su 2009. godine počeli ograđivati sporni teren gradeći suhozide. Zašto nas ova priča zanima? Zato što se radi o gotovo 400.000 četvornih metara zemljišta koje se nalazi neposredno u zemljište ministrovog oca, a koje je izmjenama urbanističkog plana grada Obrovca predviđeno kao ekskluzivna turistička zona T2. Spajanjem tih dviju čestica Karamarkova očevina opet bi se našla u iznimno atraktivnom području, turističkoj zoni koju bi poželio i najizbirljiviji ulagač. Tu se nalazi jedan dobar dio, lijep dio odnosno ušća Zrmanje u more. To je sve iza privatno doli zemljište, netaknuta priroda, neizgrađena ništa i ja mislim da je to
uzrok sveme tome što se postoji tu da bi se to dalo iskoristiti stranci dobro financirani, da bi on to jako dobro i platili, da se najviše to zemljište radi o tome. Pred općinskim sudom u Benkovcu vode se dva postupka zbog zemljišta na lokaciji Zidine pokraj Kruševa. Zbog pokušaja uzurpacije vlasništva na državnim zemljištem na ušću Zrmanje, Marijan Joso Karamarko podnio je prijavu protiv trojice bratića općinskom državnom odvjetništvu u Benkovcu. Nakon čega je 26. veljače 2010. godine uslijedila tužba Republike Hrvatske protiv trojice Karamarka zbog smetanja posjeda. Istovremeno trojica bratića pokrenuli su i privatnu tužbu protiv stanovnika Kruševa također zbog smetanja posjeda. Taj postupak u međuvremenu obustavljen zbog postupka kojeg je protiv Karamarkovih pokrenula Republika Hrvatska, a o ishodu kojega ovisi i rješenje ove privatne tužbe. Čujte, u ovom sporu se dosta stvari događalo. Oni su to pokušavali svakodnevno, žao mi je što nema jedan papir kod sebe koje se ne upisiva svakodnevne izlaske policije. Oni su tu sikli šumu, potkresavali, palili vatru, ovaj korov ispaš za stoku. Ja sam zvao policiju, mještani ostali, policija izlazila, oni dalje oko policije, oko kombija, policijsko pale, vatru ziđu i dalje, policija ovdje nikom ništa. U dva navrata su mi napali ovdje, prije toga sina kod crkve na turniru, njih četvorica. Iza toga, nakon pol godine, godinu, sad se ne sjećam točno, išao mi je sin i zet iz Maslina gdje su frezali ovdje ispod doli do mora, sačekali su ista ta trojica uzurpatora, sasuli kamenjem, vjerovatno misleći da će izazvati tučnjevu ili će i primlađati. Pošto ova niz trojica stajala, oni su, kad je policija došla, prijavili mojeg sina da je on prijetio će i pobiti, da ovo da ono i moj sin prenoći u policijskoj postaji u Brovcu, čitavu noć i sutradan do negdje iza podne. Iza toga je došla policija, pretresla stan mom sinu u Obrovcu, pretresla moju kuću, uzela legalno oružje lovačko koje sam ima, što ni blizu, evo ja sam bio gore nabrao one glavice sa ovcama, samo sam policajcu rekao da mi uzme moju izjavu, da sam očevidio svega toga bije. Na osnovu toga mi je uzeta i puška i sve ostalo. To je jedno zastrašivanje moje obitelji, koje su mislili da će na taj način nas zabraniti da im to uskratimo. Tu su svi mještani se digli na 40 potpisa, ima u ovom zaselku koji svi su protiv toga. Ako će država darujivati, prodavati, onda ćemo mi svi mještani zakupiti parcele 500, 300 ili 500 kvadrata, već koliko mogućnost. 40 mještana Kruševa peticijom je ustalo protiv daljnjeg protuzakonitog korištenja navedenog zemljišta, dok je 70 mještana pisalo i ministru Tomislavu Karamarku. Ministar je primio njihove predstavnike u sjedištu MUP-a. Tražili su pravedno rješenje nastalih sporova i problema oko korištenja državnog zemljišta. Otišli su ministru po pravdu, a od njega dobili vodu. Problemi i sporovi oko zemljišta su se nastavili, ali je u selo, kako tvrde mještani, na ministrovu intervenciju napokon stigao vodovod. Pa eto, imali smo jedni problemčića i za ovo, vezano za ovo zemljište, i za vodu, i za asfaltirani put koji je dosta bio uzak. On je nas primio fino, gore dočeka nas petoricu, sasluša jako fino. Eto, voda se počela raditi. Iako za to nemaju konkretne dokaze, mještani sumnjaju kako bratići Karamarko, zajedno s Matom Karamarkom, direktorom komunalnog poduzeća Infragrad, odrađuju ovaj posao oko zemljišta za Tomislava Karamarka. Tako bi spajanjem zemljišta na lokaciji Zidine s ministrovim zemljištem dobili vlasništvo nad cjelokupnom ekskluzivnom turističkom zonom na ušću rijeke. Marijan Karamarko tvrdi kako je 30 puta zvao policiju zbog uzurpacije zemljišta. Nakon toga se obratio i nadležnim šumarijama u Obrovcu i Splitu te Ministarstvu pravosuđa i USKOK-u. Usprkos svim prijavama, bratići Karamarko nastavili su protuzakonito koristiti zemljište u Otišini. Tvrde da im je zaštitnik Mate Karamarko direktor Infragrada, čijoj je djeci navodno kum ministar Karamarko. Prema navodima mještana, ministar je i sam više puta potvrdio svoje dobre i prijateljske odnose s Matom Karamarkom. Zašto mislite da neki interes ovdje ima i direktor Infragrada? Pa gledajte, smatram po tome što u samom startu, kad su oni počeli obziđivati to, što on mene u Obrovcu našao i reka, Marijane, veli, bio sam sa Šicom, on me zamolio da budem s tobom, da ja ništa tu ne poduzima, nikakve tužbe, ništa ovo, ništa ono, da on meni nikad tu neće zabraniti ni pašu, ni ovo, ni ono. Ja sam rekao, pazi,
gledajući što se tu radi, ja to ne mogu gledati. Međutim, ja sam odmah iza toga kad sam vidio da oni su to počeli obzidavati, otišao na šumariju, prijavio šumariju jer ona je korisnik državne imovine. Šumarija najprije nije reagirala, zvao sam mobitelom, išao direktno u kancelarije, ništa nije, onda sam poslao dopis. E, kad je dopis sam poslao, onda su tek izašli i oni su snimili. Oni su dva navrata, ovo se jedan dio parcelirali prije, a iza toga su se spustili, evo ovo oko nas, dole niže, prema ovoj turističkoj zoni. I tu su nastale kasnije, oni su nas tužili, posle se digli mještani. Čisto radi prosjeda da vide oni da to ne mogu raditi, otuđivati tako tuđu imovinu, državnu imovinu odnosno. I onda su oni nas tužili sa policijom, sa sudovim, da smo im ušli u privatne posjede. Oni niti imaju katastru, niti imaju zemljišno knjižno, apsolutno nikada nisu imali, nisu ikad obrađivali to. A zašto su ovdje ljudi tako u strahu? Ha, pazite, u strahu ja ne znam kako ko, ja nisam u strahu, ja ću istinu reći i pred Bogom i pred sudom. Toliko se ja nikoga ne bojim, a meni, ja znam isti taj načelnik policije da mi je dosta zla nanije. Klevete, pritiska, ali ja neću popustiti po pitanju toga. Ako sam kriv, kriv sam, ako nisam kriv, on nema što oko mene raditi. Bila je čak situacija za auto, neregistrirano auto. Ja sam dokazivao par policajaca i moj sin i kopiralo prometnu dozvolu da se uvjere da je auto ispravno. Međutim, skoro pol godine to matletiranje bilo. Dokod nisam, oni su čak sucu za prekršaje poslali nalog i donijeli rješenje meni 700 kuna platne kazne. I onda sam morao ići kod kod odvjetnika da mi napravi žalbu. Kad sam napravio žalbu, oni su onda tek povukli. Poslao sam na ravnatelja policije u Zagreb, što mi sve načelnik policije smišća. I onda je on poslao dopis, ravnatelj policije u Zadar, načelnik policije, i oni su zvali mene, dolašao sam u Zadar, ispričao sam priču koju ovdje, da su tu očevidni. I potpisam rješenje sam to policiji čisto, čistog razloga, da dokažem što mi se mojim sinu i mojoj kompletnoj obitelji nasletiranja nekog nastavlja. I onda su oni rekli da će se meni ta nepravda ispraviti, ali ja kažem, uvrede, čast i moje poštenije kuće koja je od pamtivijeka, svi mještani znaju da to je jedna vrijedna i poštena obitelj, to ja, to me niko ne može platiti. I tu nisam zadovoljan sa radom, odnosno načelnikom policije koji je pritiskom po meni vršio na policiju da izvode takve stvari. Pitoma uvala na parceli 2341/504. Zemlja je oca Tomislava Karamarka. A sve ovo ostalo je priča o strahu, sili, vezama i interesima u kojima pošten čovjek može izgubiti glavu. A ako krene po pravdu, u najboljem slučaju mogao bi dobiti samo vodu. Evo ga, nakon ove priče prokomentirat ćemo kratko ovo što smo vidjeli. Odmah nakon toga vi ćete dobiti u publici priliku da postavljate pitanja. Gospodine Podumljak, sjećam se 2008. godine ministar Karamarko dobio je funkciju ministra unutarnjih poslova nakon ubojstva Ive Pukanića i gospođice Hodnak. 2009. na ljeto svi internetski portali objavili su vijest da je tadašnji ministar sasvim slučajno postao milijunski vlasnik zemljišta ovdje u Obrovcu koji smo vidjeli u ovoj reportaži. Iz svega ovoga, dadali se zaključiti da se radi tu o zloupotrebi položaja na različite načine i posebno ovaj segment u ovoj priči koju bi zapravo mogli nazvati svi Karamarkovi kumovi, jako podsjećam na onaj film Kum. Da li ministar Karamarko zloupotrebljava svoje policijske ovlasti, vrši nasilje i teror nad građanima Obrovca koji ne mogu ostvariti svoja zakonska i ustavna prava? Hvala na pitanju. Pa ovako, ima tu još puno toga što mi nismo stigli staviti. Ja ću pokušati dotaći par tih tema, ali da se vratim na ovo pitanje koje je tu ključno. Dakle, to je eksplicitno zlouporaba. A ne izravna. Nije ministar Karamarko
imao ovlasti promijeniti nešto u katastru. Ali kad nas troje dođemo u katastar, tražimo točno ciljani dokument, jer mi znamo po što smo došli. Pa ne možete, mislim, mi ne bi krenuli istraživanje, ne znamo po što smo došli. Tražimo ciljani dokument i onda nam se u katastru kaže da tog dokumenta nema. Odnosno, pa nema ministar vlasništva, pa nema i ima prijedlog za parcelaciju. Zna se kad čovjek može podnijeti prijedlog za parcelaciju, jel? Kad je vam knjiži vlasnik. I od tog trenutka je on kao dužnosnik to mora već uvesti u svoju imovinsku karticu da mi to znamo. Druga priča je imovina koja je na njegovom ocu. I on se stalno krije za svog oca. On je jedino dijete svojih roditelja koji ja. Mislim, pa ne mogu se ja kriti s imovinom iza svojih roditelja ako je sva njihova imovina moja imovina. Treća stvar je da znači nakon što smo mi završili plaćanje preko 1000 i nešto kuna taksi da pristupimo dokumentima koji će nam se, a da će nam se oni nebitni, a došli smo u situaciju da kompletan katastar nakon 5 minuta izađe iz zgrade katastra i ode negdje valjda, ne znam šta je to bilo, vjerojatno neke konsultacije. Tvrtka Infragrad samo i dijeli papirni zid između katastra i tvrtke, jeli, te koja izvodi radove na ministrovoj zemlji. Ona je ujedno javno poduzeće, pa grad Zagreb im poklanja kamione za smeće, jer je slučajno na janjetin još neko bio iz grada Zagreba. Onda sve ove stvari, znači ministar je znao, ministar je sjedio s tim ljudima, ministar je bio dužan prijaviti. On, evo, da uzmemo da nema nikakve moći, on je kao građanin, ono što smo mi napravili, bio dužan to prijaviti, neko je bio dužan postupati po tom. Ne, sve se okreće na taj način da onaj ko progovori nešto o ministru Karamarku, da taj strada. Tako je to u Obrovcu, ali tako je to na Hrvatskoj radio televiziji. Mislim, zašto je ova zašto je Latinica ukinuta na isti način kao što su kršena ova prava ovih ljudi dole u Obrovcu? Izvršitelje iste, ja? Tu su neovisni novinari, kogod se dotako ministra Karamarka, ta je strada, ta je pozivan. I tu uvijek isti pattern, znači svaki kriminalac ima i nekakav svoj način kako to radi. Ovdje je uvijek isti pattern, znači to će vam biti oduzimanje oružja, ako posjedujete legalno oružje, prvo će vam to napraviti, onda će vam, kao da izazove nesigurnost kod vas, onda će vas stalno pozivati na obavijesne razgovore, dobivat ćete sulude upravne postupke. Upravni postupci su nekad puno gadniji od kaznenih, zato što ćete rješavajući upravni postupak provesti 55 mjeseci, a kazneni postupak će sudac voditi. A upravni postupak morate vi sami za sebe nekako pravo ostvarivati. A nekome će ukinuti postojanje, jeli, kao kolegi Margetiću, pa on neće imati osobne dokumente. Drugog neovisnog novinara Željka Peratovića će isto tako stalno maltretirati, stalno će mu izmišljati te pedofilija, te ovo, te ono, i stalno će biti pozivan na obavijesne razgovore. Vi ćete biti oslobođeni u svim tim postupcima, nama to nije problem, mi ćemo svi biti oslobođeni, ali mi ćemo, kao i ono što Marijan govori u tom prilogu, gdje otišla je čast, otišli su živci, otišlo je beskrajno puno, znači, nerviranja zbog tog što se nekog optužuje, a da nije kriv. Mi nemamo problema s tim, ali mislimo da bi konačno neko trebao optužiti i Tomislava Karamarka. A što se, sad ću se vratiti na ono što se tiče Mladena Bajića. Dva predmeta koja mi nismo ovdje spomenuli, jedan je Deka Okto, koji je tvrtka kći EPH, koji isto tako dobio pod povoljnim uvjetima za 20 kuna kvadrat zemljište u Obrovcu da sagradi tiskaru. Ni tiskare, ni ničega, Deka Okto se ukino, zemlja pripojena EPH. Nikom ništa. I to je prijavljeno i niko po tome ne postupa. Kod druge situacije u kojoj se nalazi Tomislav Karamarko, a to je situacija u kojoj on prema svim podacima koje mi imamo, znači jamac za kredit svojoj kolegici Vjeri Šuman, koja je s njim radila u uredu predsjednika, za Ljetnikovac u Brsečinama, za kojim imamo papire da je prodano kazneno djelo, jer imate u 2 dana potpisana 2 kupoprodajna ugovora. Može li mi neko objasniti kako se pravno u jednoj državi mogu potpisati 2 kupoprodajna ugovora, od kojih je samo jedan bio na natječaju, ali ne onaj gospođe Vjere Šuman. Na kraju to je prijavljeno papiri, znači dokazi državnom odvjetništvu su poslani prije točno 4 godine. Ne da nema postupka,
nego nema ni odgovora, ko što nema ni odgovora na kaznene prijave koje su slane iz Obrovca na državno odvjetništvo, pa se pa vijećnici moraju pitati državno odvjetništvo o čemu se tu radi. Dakle, potpuna tišina. I zato ponovo kažem, ja ne bih rekao da se njeg neko ne plaši, on je najstrašnija osoba u ovom društvu. Slažem se, gospodine Stanić, vidjeli ste koju metodologiju Karamarko primjenjuje plašeći, terorizirajući stanovnike Obrovca koji žele osvojiti, ostvariti neka svoja prava. Vidite tu nekakav sličan rukopis, dakle onaj koji se primjenjivao u vašem slučaju, u slučaju zviždača? Ako smo pratili dobro Marijana, on se nije dao zaplašiti, nije naravno imao izravan pritisak da mu je došao neko pa mu izravno zaprijetio. Ja isto nikad nisam imao izravan pritisak, jer ja pretpostavljam da oni dobro znaju psihologiju svih nas koji ovo radimo i znaju da to kod nas ne pali, da bi zapravo prvi takav pokušaj ja bi otišao prijavio policiji da me policija maltretira. Njima sami bi njih prijavio, znači ne bi o tom šutio kao što ne šutim o nekih drugih stvarima, pa tako ne bi šutio o tom. Ali ono što je indikativno, no, kad me novinari zovu i kad su me znali pitati za određene afere, kad sam htio pričati o Soboliju, obično to završava na način, molim vas, nemojte o tom na telefon. Također je nekoliko članaka napisanih o aferi Soboli vezane za Hrvatske autoceste, o ovoj cijeloj priči o što sam govorio, nikad nisu objavljeni. Znači, pa su mi novinari se ispričavali, pa ljudima to bude neugodno, zašto to ne može negdje izaći, jer sam ja potrošio puno svog vremena. Na kraju krajeva, vi ako hoćete nešto napraviti korektno, ako hoćete biti do kraja precizni, onda morate izvući neku dokumentaciju, morate neke pomoćnike angažirati, šta znam, da cijela priča, nikad nismo išli nečim paušalno, nego smo uvijek išli precizno u lipu sa svim dokumentacijom. Zapravo, postoji nešto što je jedna opća klima jednog straha prema svemu što je vezano za ministra Karamarka, od vas, novinara, pa dalje na obične građane to se prenosi. Niko o tom javno ne govori i vi nemate, čak kad nekog pitate, pa dobro, jeste li vi imali ikad izravnu prijetnju? Nisam, ali mi znamo da je to tako. Da. Znači, jednostavno je nešto namet to kao neka fama i ona živi, ali evo ovakvi primjer kao što je gospodin Marijan, su fantastični, taj čovjek stvarno svaka mu čast. Ali sad zamislite jednu situaciju, ono što ja sam pokušavam govoriti svima i kad kažem zbilja nisam imao nikad nekih izravnih prijetnji, još jedan, iako pričamo priča o aferama koje su možda teške čak do 10 milijardi kuna, to je znači strahovito puno novaca otišlo u privatne džepove kroz ovu cestogradnju o kojoj govorim. Zapravo pokušavamo hrabriti ljude da govore otvoreno o svemu što znaju, jer kad jedan put jedan zbor počne pjevati o tom svemu, ma znam sad jednu situaciju da cijeli Obrovac priča o tom javno, da vi dođete pa se oni otimaju ko će vam dati izjavu. Ko bi mogao stati nakratim ljudima? Znači, jedino u tom omasovljenju jednog iskazivanja istine i u oslobađanju ovog jednog nepotrebnog straha, mislim da je početak nekog pravog rješenja. Ok, hvala vam gospodine Beus Richembergh, vas molim za jednu političku ocjenu. Mi ovdje imamo osjećaj od kad je ministar Karamarko došao na vlast 2008. godine s očitim zadatkom da zataška, ne razotkrije mnoge stvari. Mi kao da se vraćamo nekako u prošlost. Vidite, ove metodologije zastrašivanja, terora, pritiska na novinare, mi smo mislili da to pripada nekom starom vremenu. Nama se čini da se aktivira, ne znam, nekakvi obrasci Manolićevi u kojem on prebija nekog borca iz Vukovara, nekakav Ranković, pa čak i nekakav Stalin. Sve to nekako na to vuče. Ne znam zašto politika na to ne reagira, nego dopušta da Karamarko radi doslovno što hoće. Imate potpuno pravo, jer s vama se slažem, ja dijelim s vama taj dojam. Čini mi se da smo se vratili u ono doba 90. kad su tajne službe i cijeli represivni aparat i onaj koji se vidi, dakle, bile u funkciji političkih obračuna ili zataškavanja određenih kriza i afera koje bi mogle nekoga izložiti javnoj osudi. I ja imam osjećaj da se u posljednje vrijeme ponovno to događa i čini mi se da prije svega naš obavještajni sustav nije uopće u funkciji temeljne borbe, a to je borbe protiv organiziranog kriminala i korupcije, jer je to ono što nagriza ustavni poredak, sigurnost države kao sistema koji treba opsluživati građane, nego se bavi u svom službenom, a pretpostavljam puno više u neslužbenom dijelu, zapravo koje kakvim drugim aktivnostima. I sam sam bio izložen prijetnjama i vrlo sofisticiranim upozorenjima da skratim jezičinu i da pazim što govorim, i tamo gdje sam radio prije u lokalnom
lokalnoj samoupravi i sad u Hrvatskom saboru. Ja ću podsjetiti samo na onaj slučaj otvorenog medijskog reketa, čuvenog teksta koji je meni Nacional posvetio u ljeto 2008. godine. To je bio jasan signal da trebamo ovoga stati. Ja se toga ne bojim i nadam se da ljudi poput Marijana i mnogih drugih koji su uvjetno rečeno zviždači, odnosno ljudi koji imaju svoje ja, koji imaju potrebu da nešto pametno naprave za sebe i za zajednicu, neće stati. Kad kažete odgovornost takvih ljudi, nju je nažalost ovog časa zbog ukupnih okolnosti u društvu moguće samo izmjeriti i kazniti politički. Izbori su vrlo blizu. Mi imamo sada jednu povijesnu šansu jer smo došli u jedno predinstitucionalno vrijeme u kojemu smo bili 89. na 90. U međuvremenu smo ustanovili da mnoge institucije koje smo posložili i sagradili, da mnogi sustavi vrijednosti su zapravo samo kula od karata i da se radi o jednoj infrastrukturi koja opslužuje organizirani kriminal i korupciju i da će mnoge stvari trebati praktički sustavno mijenjati od temelja. To nije jednostavan posao, ja se bojim da nećemo imati dovoljno ljudi koji su to u stanju i napraviti, ali je činjenica da imamo ponovno jednu šansu kao što smo imali 90. da sagradimo normalnu državu koja će normalno opsluživati društvo, a ne služiti kao krinka iza koje će se sisati javna sredstva, odnosno maltretirati ljudi koji imaju potrebe da ono što smatramo zajedničkim doista i ostane zajedničko, a ne da se preko noći, kao što je ovdje slučaj, jednom nasilnom metodom, a to je uknjižba na državnu imovinu, zapravo postane vlasnik toga. Ali imamo mi jako puno tih slučajeva, ako hoćete, i u poljoprivrednom zemljištu, šumskom zemljištu. Imate one slučajeve gdje se tužbenim prijedlozima, odnosno tužbenim zahtjevima mijenja vlasništvo koje je zatečeno u gruntovnim knjigama, gdje imate onaj slučaj Drmić na Braču, na nekoliko mjesta, slučajeve gdje su suci zapravo sekundirali pljački tuđega, da li je bilo državno, da li je bilo privatno. To je nevjerojatno do kojih razina ide bez obrazluka. Ja obično kažem ovako, gadovi s pravom računaju na našu pristojnost. Oni znaju točno gdje je točka na kojoj će pristojan čovjek odustati, jer je sve preko toga zapravo drama, smrad i nešto od čega se svi grozimo. I oni to koriste. I to smo vidjeli da je zapravo naša sudbina zadnjih, ne usudim se reći koliko godina, jer ako kažem 20, izgleda da nismo ništa napravili ovih 20 godina, a ja ne želim u to vjerovati, ali je stvarno činjenica da postoji puno razloga da ljudi budu dekuražirani, ali ja i dalje vjerujem da postoji čitav niz i više razloga da se upre i da ljudi koji se bave time, bez obzira radilo se o novinarima, radilo se o nevladinim organizacijama ili se radilo o nekim ljudima koji su zviždači ili svjedoci kriminala, da ne smiju stati i da ne smiju se dati zastrašivati. S njima posla treba imati samo tako da im se pokazuju zubi. Ili im se smijati ili režati. Lopovima drugačije ne smije. Hvala.